Nakon uvjerljive izborne pobjede, sve oči su uprte u novoizabranog predsjednika Donalda Trumpa i način na kojeg će vladati. Njegove pristalice vjeruju da će čak i oni Amerikanci koji nisu glasali za njega vidjeti kako će im se životi poboljšati. Mislim da će mnogi ljudi širom zemlje, čak i oni koji su povjerovali nekim lažnim pričama o Donaldu Trumpu, biti prijatno iznenađeni kada vide povećanje plate, smanjenje cijena i sigurnu granicu, rekao je Vivek Ramaswamy. Odabirom Suzy Wiles za šeficu kabineta, administracija novoizabranog predsjednika već se oblikuje. Trump je u subotu na svojoj platformi za društvene mreže jasno naglasio da ni bivša ambasadorica u UN-u Nikki Haley, ni bivši državni sekretar Mike Pompeo ovog puta neće biti pozvani da se pridruže njegovom kabinetu. U međuvremenu postavljaju se pitanja da li će Trump ispuniti obećanja da će se osvetiti svojim političkim neprijateljima i onima koji su vodili pravne slučajeve protiv njega. Trump je stalno ponavljao da će uspjeh biti naša osveta, kaže Ramaswamy. Za one koji su podržali predsjedničku kampanju potpredsjednice Kamale Harris, ovo je vrijeme za razmišljanje. Radnička klasa ove zemlje je ljuta i ima razloga da bude ljuta. Danas živimo u ekonomiji u kojoj ljudima na samom vrhu ide fenomenalno dobro, dok 60% ljudi živi od plate do plate, rekao je senator Bernie Sanders. Iako je pohvalio dostignuća Bidenove administracije, on je rekao da ima još posla. Potreban nam je plan koji će radničkoj klasi dati do znanja da ćemo se suprotstaviti moćnim interesima i stvoriti ekonomiju i vladu koja radi za vas. A to se ne može dogoditi, osim ako ne dozvolite da se ogroman novac uljeva u političke tokove. Američki predsjednik Joe Biden je obećao da se 20. januara može očekivati miran prenos ovlasti.